Poštovani potrošači, važna informacija iz Ministarstva zdravstva Republike Hrvatske. Obavijestite svoje prijatelje, poznanike, ako im to treba. Ministarstvo zdravstva Republike Hrvatske organiziralo je pozivni centar gdje se mogu javiti onkološki bolesnici koji imaju problem s dobivanjem lijekova, ali isto tako mogu se javiti i drugi bolesnici koji su se liječili u kliničkoj bolnici Dubrava u Zagrebu da dobiju svoje lijekove i da odu na kontrole. Broj telefona je 01 460 76 99.